Ustaše, mrš u Hrvatsku. Doći ću vam tamo i sve vas pobiti automatskom puškom. Ovo vam je Srbija, majku vam, a ne vaša ustaška zemlja. Poštovani gledatelji, isprika ako sam nekoga uznemirio ovim porukama ljubavi, ali to je stvarnost društvenih mreža, više manje. Danas je normalno da se netko preko Facebooka iživljava na vama i tu stvarnost prije mjesec dana osjetio je moj današnji gost i njegovi suradnici kada je pokušao u Vojvodini, to jest Srbiji, progurati jednu političku inicijativu. Naravno, nije to specifično Srbije. Mržnja na društvenim mrežama je internacionalna. Naš današnji gost dolazi iz Subotice i predsjednik je Demokratskog saveza Hrvata Vojvodine, Tomislav Žigmanov. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Teškim riječima sam počeo, nastavljam s pitanjem je li onaj koji vam je prijetio ili oni koji su vam prijetili, jesu li uhvaćeni, sankcionirani, što je po tom pitanju učinjeno? Iz medija smo saznali da je osoba koja je prijetila predsjednici Hrvatskog nacionalnog vijeća otkrivena i privedena za ishode postupka, ne znamo. Osoba koja je napisala email adresu Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini i uputila poruku da će doći sa automatskom puškom i pobiti nas kao stoku, o tom postupku, o razrješenju toga i više nego neprimjerenog čina, nemamo nikakvu informaciju. Kao što ste vidjeli, ne samo da nemamo djelovanje adekvatno pravosudnih tijela, nego cijeli taj proces koji je bio mučan po nas i, kako bih rekao, rizičan, nije imao ni jednu akciju, ni jednu aktivnost kada su u pitanju predstavnici vlasti u smislu osude kao mogućeg čina koji nije prihvatljiv u društvenom općenju i sa druge strane neka vrsta akcija zaštite kada su u pitanju osobe, institucije, zajednica koji pripadam, čiji sam politički predstavnik, je bila izložena. To je ono što mislimo da su strukturalni deficiti kada je u pitanju odnos prema etnički motiviranom nasilju, prema govoru mržnje u Republici Srbiji. S time se ne miramo, ukazujemo i želimo naravno da se sa takvim praksama prekine. I ono što je ključno, to je da ni gestama, ni riječima, ni našim djelovanjem ne dajemo nikakav povod za tu vrstu odmazde. Kako bi vama vlast u Srbiji mogla pomoći? Vi kažete da nakon ovoga nisu dali nikakvu jasnu osudu. Na hrvatsku notu, dapače, reagirali su na način da tvrdnjom da tako glupu diplomatsku notu dugo nisu dobili jer da ne mogu vas štititi od prijetnja na društvenim mrežama. Međutim, što vi očekujete od vlasti u Srbiji? Što bi trebali napraviti? Naravno da ne mogu spriječiti, ne mogu zaključati Facebook. Međutim, što bi trebali napraviti da vaš položaj u ovakvim situacijama, dakle najgorih prijetnji, bude bolji? Što očekujete vi? Nisu bile samo prijetnje društvenim mrežama. Dobiti na službenu email adresu stranke poruku od strane druge email adrese nije društvena mreža. To je službena adresa Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Voljeli bismo i bili sretni da možemo djelovati unutar institucija sistema. Da smo dionici procesa gdje se odlučuje, da smo dio rješenja problema, a ne da izvan struktura, izvan bilo kakvih, kako bih rekao, sudjelovanja u procesima gdje je moć da budemo uvijek na nekoj ledini, gdje smo uvijek u riziku da djelujemo sa ulice, gdje uvijek moramo ukazivati da imamo problema, umjesto da smo u prilici unutar institucija mi djelovati sa osnaženim pozicijama moći i sa druge strane da možemo onda posredno logistički utjecati, lobistički, da netko unutar sustava reagira. Ovako kao da se čeka da mi nešto učinimo što je legalno, legitimno, što je demokratski na najsuverenijim vrijednostima učinjeno, da netko jedva čeka da bi napravio određenu vrstu incidenta. Ne da bi se mi poplašili, nego da bi se stavilo u funkciju osnaživanje negativnog raspoloženja unutar Srbije spram hrvatskoga naroda, a da bi se na taj način onda, što pridonosi mobiliziranju političkom polju, i sa druge strane da bi se hrvatsko-srpski odnosi, područje uvijek trusno, na neki način doveli u pitanje. Da gledateljima pojasnimo o čemu se radi, oni koji ne znaju, gradonačelnik Subotice Stevan Bakić iz redova Vučićevog SNS-a je prije nekih mjesec i pol pokrenuo inicijativu za proglašenje bunjevačkog jezika službenim u Subotici. Vi ste kao hrvatska zajednica
protiv toga. Odreagirali ste sa sličnim zahtjevom za općine u kojima su Hrvati otprilike 10% kao što su Bunjevci u Subotici. I nakon toga su došle ove reakcije gdje vam je poručeno Marš u Hrvatsku i ove uvrijede koje su vam izrečene. Dakle, to je kontekst. E sada, mislite li vi da vam se, s obzirom da se radi o osobi koja je iz Vučićeve stranke, dakle, gradonačelnik Subotice, mislite li vi da je to i službena politika SNS-a, odnosno Aleksandra Vučića? Ono što vidimo kada je u pitanju SNS-a, to je da nema uniformnih rješenja. Sa jedne strane, vi imate pozitivne pomake kad je rješavanje pitanja statusa položaja Hrvatske zajednice u gradu Novom Sadu, uključivanje u procese donošenja odluka, integriranje u prostor javnosti lokalne samouprave. Vrlo slično je i kada su u pitanju pokrajinska tijela vlasti. Komunikacija sa predsjednikom Vučićem, istina sporadična, ali ipak davala ključne pomake u rješavanju određenih problema. A sa druge strane imate pojedine lokalne samouprave gdje imate apsolutno suprotne politike. To nama otvara sumnju da unutar SNS-a ne postoji jedinstvena politika kada je u pitanju rješavanja pitanja Hrvata u Republici Srbiji, naše integriranje u srbijansko društvo, uključivanje u procese donošenja odluka i na koncu, kako bih rekao, izgradnja jedne pozitivne politike priznanja spram pripadnika Hrvatske zajednice i institucija, stranaka, udruga Hrvatskog nacionalnog vijeća od strane mjerodavnih tijela vlasti. Mi smo, kada je u pitanju takozvani bunjevački jezik, ukazali vrlo racionalno, bez ikakve svadljivosti, utemeljeno, činjenično, argumentirano da to nije moguće po zakonima u Republici Srbiji, da nešto šta, kao što je bunjevački jezik ne postoji, da nema leksičku potenciju, da nema svoju gramatiku, pravopisne rješenja, da nema nitko u Srbiji tko izučava taj jezik i može biti kvalificiran za poznavanje i da na koncu tako što šteti i suprotno je nekim ključnim odredbama u sporazumu između Republike Hrvatske i Srbije. Ključna je stvar, ne možete vi oglasnu, da taj jezik ne postoji, ne možete oglasnu ploču u Plitvicama gdje imate određene obavještenja kazati da je to novinarski uradak Aleksandra Stankovića. Zna se što je novinar, zna se što je jezik, što je potencija jezik, što je suvremeni standard koji možete govoriti od kako bih rekao, na predavanju iz nuklearne fizike pa do obraćanja u prodavaonici. Dobro, ali što je, recite, što je s Bunjevcima problem? Vi tvrdite da su oni Hrvati, oni kažu ne, mi smo Bunjevci, mi imamo svoj jezik. I sad, kako riješiti taj problem? Neko se osjeća autoktonim, ima ih oko 16.000 i kažu ne, mi ne želimo biti Hrvati, mislimo da imamo svoj jezik i evo sad predlažemo da naš jezik u Subotici bude i službeni jezik. Nailaze na podršku vlasti. Kako to riješiti? Ja sam Bunjevac. Antun Gusta Matoš je Bunjevac. Ivan Antunović je Bunjevac. Lajču Budanović je Bunjevac. Vaš kolega Igor Rotim je po majci Bunjevac. Branko Ištvančić, redatelj je Bunjevac. Ivan Balažević, Vlatko Dulić, Gaja Alaga, braća Škrabalo su Bunjevci. Tri četvrtine Bunjevaca se osjećaju Hrvatima. Bunjevci su priznati kao Hrvati svugdje osim u Republici Srbije. To je nasljedstvo Miloševićevog režima koji je htio veštačkim uplivom u identitetski prostor Hrvatske zajednice, intervencijom države, da razbije naše sinergijske i simboličke potencijale. Ono je u tijekom 30 posljednjih godina imalo određene uzlazne i silazne padove. Sada je vrhunilo pokušajem uvođenja takozvanog bunjevačkog jezika, koji je dijalekt, koji nema potencijal da bude u službenoj upotrebi, koji se ne smije nazvati jezikom u užem stručnom smislu, da se uvede. Pa naravno da je bilo za očekivati da mi se mi u tome suprotstavimo, usprotivimo. Dobro, ali niste li vi kad ste se time usprotivili dali kontrainicijativu na neki način priznali to? Rekli ste ok, ako mogu Bunjevci u Subotici, evo mi sad tražimo u Baču, u Apatinu, u Somboru. Tako je. Postoji u zakonu o službenoj upotrebi jezika i pisma u Republici Srbiji u članku 11 stavak 2 točno određeno da 15% jeste uvjet da jedan jezik bude u službenoj upotrebi. To do sada nitko u Srbiji nije dobio ispod 15%. Mi smo pokrenuli normalnu inicijativu. Ako može u Subotici takozvani bunjevački, da vidimo kako će ići tamo. Mi od Draglinta, koji je dežurni ukrotitelj svega hrvatskoga u Srbiji, odmah se javi i kaže ne mogu Hrvati tražiti jer je potrebno 15%. Dio iste strukture. On nije predstavnik opozicije, on je vladajuće strukture. Znači, s drugim riječima, onome što nekome može, nama se ne da. I to
kada su u pitanju Bunjevci, gotovo inkontinuum postoji. Bunjevci, ne Hrvati, mogu dobiti sve, imaju potporu svih mogućih državnih struktura, veća financijska sredstva na raspolaganju, mogu biti vidljiviji u medijima, mogu biti uvijek interpretiran kao poželjni, a sve suprotno Hrvatima. Ista manifestacija kod Hrvata 100 godina, 10 puta veći sudionika, 100 puta bogatiji programi, 7 puta manje novca. O čemu se tu radi? Nije problem, pazite, ja sam liberalni demokrata. Ja svakom dopuštam da se nacionalnom smislu izjasni kako hoće. Ali država ne smije favorizirati. Ne smije gradonačelnik nakon našeg protivljanja, racionalnog, hladnog, utemeljeno na demokratskim vrijednostima, ponavljam, argumentiranja da ne može to biti, prijetiti i reći vidjet ćemo mi kako će to biti poslije popisa stanovništva, kada se mi prebrojimo. Ono što mi očekujemo jeste neutralnost i da netko iz strukture SNS-a kaže da to se može, oni su prezentni kao zajednica, ali ćemo to isto dopustiti i Hrvatima. Sad ste dobro pitanje otvorili. Kažete netko iz struktura SNS-a. Kolegica Maja Sever otišla je u Beograd. S nekime iz struktura SNS-a je razgovarala, ali ne samo SNS-a. Ima tu više sugovornika o tome koji su problemi Hrvata u Srbiji i kako na njih gleda srpska vlast. Prilog traje nekih 6 minuta. Nakon tih 6 minuta dolazimo ponovno u studio. Nastavljamo razgovor o ovoj i o drugim temama. Zbor Odjek probao država u župi u Zemunu, koja je svoje prostorije dala na korištenje hrvatskoj zajednici Ilija Okrugića. Postoje Hrvati koji se vrlo rado izjašnjavaju Hrvatima i koji su članovi ove zajednice i koji su to osnovali i društvo mladi. Oni su uglavnom oko crkava. Dio Hrvata nije se spreman uključiti u aktivnosti hrvatskih zajednica i ostaje po strani. To su ti Hrvati kojih ima, koji su i na različitim funkcijama i položajima i tako dalje, ali oni se baš previše ne izjašnjavaju tako javno Hrvatima. To je taj neki bazen ljudi koje bi mi na neki način željeli imati. Ne mi kao, nego kao hrvatska zajednica uopće u Srbiji. Velik problem vidi u tome što Hrvati nemaju predstavnika u srbijanskom parlamentu. I mi smatramo u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog da je to odličan povod da organizujemo i partnerski dijalog sa zajednicom i sa koordinacijom nacionalnih manjina, da vidimo da li možemo naći rešenje kojim bi svi bili zadovoljni da što više predstavnika manjina bude reprezentovano u Narodnoj skupštini. Koliko ja znam, postoji veoma jasna rešenost i predsjednika Vučića, između ostalog čak da se menja i ustav, jer je potrebno promeniti ustav ako se želi ista pozicija kao što Srbi imaju u Hrvatskoj za određen broj mesta u parlamentu. Dok se čeka pokretanje dijaloga, političke stranke pripremaju se za parlamentarne izbore sljedeće godine. Nitko ne spominje pitanje političke participacije manjina. Prema mom najboljem saznanju, manjinske stranke nisu deo ovog opozicionog bloka ili opozicione lige, ajde da je tako nazovemo, koja učestvuje ili se priprema da učestvuje u tim pregovorima. Nije mi poznato da i jedna nevladina organizacija, bilo da se bavi ljudskim ili manjinskim pitanjima ili pitanjima demokratičnosti izbora u Srbiji, da je do sada postavila to pitanje. Problema ima još. Predstavnici Hrvata kažu da suradnja nije dovoljno dobra na razini ministarstava i raznih uprava. Nema tu nikakve namere, ima prosto jednog lenjosti duha da menjamo svoje ponašanje u skladu sa vladavinom prava. Problem priznavanja jezika u nekim mjestima. Ako je Apatin, Sombor ili pojedina naselja, ako su mjesta gdje Hrvatska nacionalno veće kaže da nam treba hrvatski, imaće našu podršku za dijalog, za određivanje kriterijuma kako će se to desiti, kao što su to imali i Bunjevci. Sve nesporazumi između bunjevačke nacionalne manjine i Hrvatske također treba rješavati dijalogom. Priča o tom nesporazumu nije tako jednostavna. Sjećat ćemo se još od doba Miloševića, kada im je omogućeno, odnosno čak i na neku ruku i pritisak bio, da se izjašnjavaju i kao bunjevci. Tako da su u tom slučaju, osim što su protjerali nekoliko desetina hiljada Hrvata iz Srbije, pogotovo iz Vojvodine,
na taj način ih još dodatno razjedinili i umanjili njihov bilo kakav politički uticaj. Pa se tako ovih dana otvara i pitanje bunjevačkog jezika. Vi znate da je inicijativa za uvođenje tog takozvanog bunjevačkog jezika izazvala velike reakcije, razmjene nota, dosta oštre izjave na ministarskim razinama. O kritikama da se time potiče rastakanje hrvatskog korpusa. Mislim da to je sa one strane izmišljene vesti. Kožul kaže da Hrvata ima premalo da bi trebali Vučiću kao podrška da učvrsti vlast. Mi vidimo da bavljenje Aleksandra Vučića sa Hrvatima uglavnom dolazi kada je riječ ili o nekim bilateralnim odnosima, pa se onda pokazuje, onda se ulaže novci u renoviranje kuća i tako dalje i tako dalje. Međutim, neki preveliki interes da Hrvati na bilo koji način sudjeluju u izvršnoj vlasti ili bilo kojoj drugoj zakonodavnoj i ne postoji. Pre svega na delu je etno-nacionalistički koncept koji zapravo nema tu inkluzivnu politiku za manjine. Drugo, rekla bih da je ono što je problematično kada je hrvatska manjina u pitanju, jeste ta stalna atmosfera i vrlo loši odnosi između Srbije i Hrvatske. Pre svega s ove strane se stalno, da kažem, Hrvatska prikiva na ustaštvo, na drugi svjetski rat, na Jasenovac, na Stepinca i to je nešto što je, rekla bih, svakodnevno u cirkulaciji, u ovim medijima i gotovo u izjavama svih vodećih političara i čak i predsjednika Republike. Pitanje nestalih osoba u domovinskom ratu jedno je od najvažnijih za odnose dviju država. Koliko se posve ozbiljno sa snažnom političkom voljom Srbija ne posveti rješavanju tog pitanja, to će, a to sam mogu otvoreno reći u nekoliko navrata govorio i sa predsjednikom Vučićem, to će neminovno postati politički problem. I jer teško je zamisliti, otvoreno govoreći, bilo koga u Hrvatskom saboru ko bi digao ruke za otvaranje ovog poglavlja ili daljni napredak ukoliko to pitanje ne bismo riješili. Evo nas ponovno u studiju. Razgovaramo o položaju Hrvata u Vojvodini i u Srbiji. Nakon odgledanog priloga, nakon razgovora sa predstavnicom vlasti Gordanom Čomić, ja stječem dojam da tu postoji izvjesni optimizam. Spomenut ću samo dvije stavke, a to su da prema riječima srpske ministrice postoji dobra volja da, ako sam ja to dobro shvatio, da hrvatski postane službeni jezik, odnosno da ćete imati podršku za dijalog da postane službeni jezik u sredinama gdje vas ima oko 10%. I druga stvar, prema riječima Verana Matića, on tvrdi da je predsjednik Vučić spreman mijenjati Ustav da bi Hrvati dobili zajamčeno mjesto u Narodnoj skupštini Srbije. Inicijativa za službeno uvođenje hrvatskog jezika u općinu Bač, Apatin i grad Sombor podnijeta je 6. ožujka. Do danas nemamo iz tih lokalnih samouprava, ni od predstavnika vlasti u njima, niti jednu informaciju hoće li biti ili neće. Inicijativa je pokrenuta prije 40 dana. Hrabri optimizam ministrice da će tako nešto biti. Za demokratsku participaciju pripadnika nacionalnih manjina u tijelima zakonodavne vlasti ne treba se mijenjati Ustav. Postoji zakon o izboru narodnih poslanika, zakon o pokrajinskim izborima i zakon o lokalnim izborima, koji su nekoliko puta mijenjeni od 2004. godine, kada je Republika Srbija, tadašnja državna zajednica Republika Srbija i Crna Gora, potpisali međudržavni sporazum s Republikom Hrvatskom, gdje se u članku 9 države potpisnice obvezuju osigurati, pazite riječ, osigurati zastupljenost nacionalnih manjina, čitajte, Srba u Republici Hrvatskoj, Hrvata u Republici Srbiji, u zastupnička, predstavnička tijela na republičkoj, pokrajinskoj i lokalnoj razini. I izvršnom segmentu lokalnih razina vlasti. A šteta je što ne postoje rokovi u tom sporazumu. Pazite, prošle 15 godina. Da. Ako je u proteklih 15 godina bilo nekoliko izbornih ciklusa i da Republika Srbija neki puta, kao što smo imali posljednjih dva kruga izbora, nije spreman naći neki surogat aranžman, onda mislim da tu ne da ne postoji osnovna volja, nego se postavlja pitanje svrhe tog sporazuma. Ako jedna
strana potpisnica to dosljedno izvršava, sprovodi, ako u tome Srpska zajednica u Republici Hrvatskoj ima određene beneficije, sudjelovanje kroz tri zastupnika osigurana u Saboru, kroz 11 dožupana u regionalnim razinama vlasti, 44 dogradonačelnika, gradonačelnika, donačelnika, načelnika općine. To nije samo pitanje rješavanja sinekura, nego da možete unutar institucija sudjelovati u rješavanju problema, da imate određenu vrstu, kako bih rekao, institucionalnog okvira za opstanak zajednice. Što mislite zašto srpska vlast to do sada nije napravila, s obzirom da vi niste neki veliki remetilački faktor, da tako kažem, i da dobijete to zajamčeno mjesto, to ništa ne mijenja u strukturi obnašanja one stranke, vlasti one stranke koja ima dominantnu većinu u parlamentu, tako da jedan glas više ili manje, sasvim svejedno, a uz pretpostavku da bi vjerojatno kao i u Hrvatskoj, ja ne znam, ispravite me, ali da bi predstavnik manjina da ima to jedno zajamčeno mjesto vjerojatno bio u koaliciji postizbornoj sa vladajućom strankom. To morate pitati one koji vrše vlast u Republici. A dobro, što vi mislite? Ja recimo mislim da ne rješavanje dugoročno i sustavno ovog pitanja stvarno otvara latentnu mogućnost instrumentalnog korištenja u dnevnopolitičke svrhe. Mi ćemo uvijek inzistirati i tražiti to, onda će se stvarati dojam u Republici Srbiji da Hrvati hoće nešto više, da su oni nezadovoljni jer Mađari imaju to, da oni hoće neku vrstu ekstra, kako bih rekao, dobitka i uključujući sada u to kontekst ukupnog položaja Hrvatske zajednice u Republici Srbiji, a samo da vam kažem, ja sam od 2019. godine politički prvak zajednice koja ima status najomraženijeg naroda u Republici Srbiji, onda vi možete dobiti dojam da smo mi neki, kako bi rekao Miodrag Linta, instrumente Zagreba. Čitajte ono instance u geopolitičkom kontekstu u jugoistočnoj Europi koja stalno Srbiji želi neko zlo i tako dalje. I dodatno, kako bih rekao, kruni naš potencijal da učinimo neke. Jeste li vi takav dojam stekli u razgovoru sa predsjednikom Vučićem, da i on slično misli? Bili ste ovdje prije 3 godine, nakon toga imali ste par bilateralnih susreta, dakle jedan na jedan ili je bilo to u nekoj grupi, sad ne znam točno. Međutim, misli li on ovo što vi govorite ili su ti razgovori išli u nekakvom drugom ozračju? Ovo pitanje nije bilo na stolu. Zato što nije bio jednostavno u datom trenutku povratka iz Zagreba, samo ću vam reći da sam ja prvi bilateralni susret sa predsjednikom tada vlade Republike Srbije, Aleksandar Vučićom, imao nakon posjeta njegovoga Zagrebu. Gdje sam ja na insistiranje Zagreba bio izaslanik, dio izaslanstva Republike Srbije. Gdje sam onda i u razgovoru, to jest na susretu sa predsjednicom Republike, Kolinde Grabar-Kitarović, i sa predsjednikom vlade Republike Hrvatske, Andrejom Plenkovićem, uvijek zadnji istina u listi govornika, ukazao na neodrživost određenih problema s kojima se suočavaju pripadnici Hrvatske zajednice. Reakcija predsjednika vlade je bila riješit ćemo sve, počet ćemo rješavati. Izlistali smo 20 prioritetnih problema, otvaranje lektorata, Dom kulture u Tankutu, most u Monoštoru, pitanje statusa socijalnog i zdravstvenog svećenika Katoličke crkve koji 20 godina nije bio riješen i tako dalje i tako dalje. I počeli smo rješavati problem. Taj krug je zatvoren. Mi smo kazali da to nas hrabri, da tu postoji određena vrsta spremnosti. Ponadali smo se, ishvalili te postupke i proces je zaustavljen. Dogodili su se izbori u lipnju ove godine, trebali su biti u ožujku, parlamentarni, pokrajinski i lokalni, gdje pitanje, a mi smo kandidirali i u javnosti i preko Republike Hrvatske, da je važnost i sada i ovoga puta da se pitanje garantiranih mandata, provedba članka 9 međudržavnog sporazuma na kraju uradi. Nije bilo naravno ništa, vidjeli ste da je u jednim dosta atipičnim uvjetima da su ti izbori održani, da je dio opozicionih stranaka u Srbiji to bojkotirao. Mi smo kao odgovorna politička stranka sa teretom i križem koji imamo kao politički prvaci Hrvatske zajednice ušli u taj proces i naravno nismo stvarili poželjni rezultat. Zašto niste išli sa Vučićevom strankom na izbore? Zato što nije bilo poziva. A išli bi da vas je Vučić zvao? Ako bi se dogovorili oko platforme, hoćemo da vidimo prvo na koji način ćemo sudjelovati. Vi znate da sudjelovanje vlasti nije samo sinekuralno namirivanje određenih interesa. Prvo stvari su ideološke. Hoćemo da se nađemo zajedno u Kukujevcima. Dodamo počast
ubijenim, 25 ubijenih Hrvata sa teritorija Srijema i Bačke za vrijeme Domovinskog rata. Hoćemo da memoriramo i da osudimo zločine koji su se 90. godina dogodili spram Hrvata. Da kažemo da je 40.000 ljudi protjerano zbog svoje nacionalne pripadnosti na teritoriji gdje nije bilo rata. Da oni koji hoće i djeluju na reviziji tog procesa, da oni koji su osuđeni za zločine nad Hrvatima u Vojvodini, kao što je Vojislav Šešelj, da mu se zabrani po pozitivnim propisima Republike Srbije javno djelovanje, da ne može imati kuću u Hrtkovcima iz kojih je protjerano više od 1000 Hrvata. Razumijete, hoćemo da vidimo što su ideološke osnove. Hoćemo jednaki status koji ima i kada su u pitanju Bunjevci. Hoćemo proaktivni, pozitivni odnos, inkluzivni, na svim razinama vlasti. Ne u gradu Novom Sadu sve 5, a u Subotici 0. Hoćemo integrativni, uniformni odnos pozitivnih politika spram interesa znači, hrvatske zajednice. Znači, vi niste došli niti u prigodu da ovo što ovdje sada govorite iznesete nekome jer niste ni bili pozvani u tu predizbornu koaliciju. Kada ste imali zadnji razgovor sa predsjednikom Vučićem? Multilateralni, predsjednica Hrvatskog nacionalnog vijeća Jasna Vojnić i ja kao politički prvak Demokratski savez Hrvata Vojvodine koncem kolovoza, kada je na temelju posljedica koje su bile nakon izbora u Republici Hrvatskoj, gdje imate jedan kvalitativni iskorak kada je u pitanju pozicioniranja političkih prvaka srpske zajednice. Gospodin Milošević je postao potpredsjednik. Na valu toga bilo je za očekivati neka vrsta, nećemo reći uzvratne geste, u politici nemate uzvratne geste, ali neku vrstu primjerenog odgovora. Bila je poruka, razgovarat ćemo, to nije bila tema, kuća Bana Jelačića, dolazak ministra vanjskih i evropskih poslova, Grlića Radmana, Srbiji i tako dalje, priprema, razgovarat ćemo o uključivanju predsjednika Hrvatske zajednice u procese donošenja odluka. To se do danas nije dogodilo. Bile su putem medija slane poruke, lažne informacije da sam ja postao državni tajnik. Veleposlanik Hrvatske je bio na razgovoru s predsjednikom Vučićem i bilo je razgovor o našem uključivanju. Mi ne znamo za ishode tih razgovora. Vi niste zadovoljni odnosom sa hrvatskog veleposlanika prema vama u Srbiji? Izjavili ste, ako se ne varam, prije mjesec ili dva da nemate nikakve kontakte s njima, da bi ste trebali biti obavješteni što je pa na tim recimo o ovome. Da. Ili recimo da znamo i da budemo uključeni kada on obilazi lokalne samouprave po Vojvodini u kojima žive pripadnici hrvatske zajednice, da znamo što su teme i eventualno da usuglasimo određenu vrsta stanovišta. Čovjek koji je godinu i pol skoro dana prisutan u Srbiji, a da nije posjetio ključne institucije Hrvatske zajednice, to govori o određenoj vrsti naše težine u njegovoj percepciji kada je u pitanju odnos i Hrvatske i Srbije i odnos prema Hrvatske zajednice. Ja kalkuliram, ali mogu, nema ovdje Hidajeta Biščevića, ali moguće da službeni Zagreb nije zadovoljan s vama kao predstavnikom Hrvata u Vojvodini, pa se zato tako prema vama i odnosi. To je moguće i vrlo vjerojatno, ali čime sam ja to pridonio? Da, da, postoji to teza koja je raširena da ja štetim. Ne znam, možda ste preglasni, nemam pojma. Nabadam. Moguće da to nije gledajte, tako. Gledajte, ali postoji raširena teza koja se ne iznosi javno da ja štrčim u tim hrvatsko-srpskim odnosima i da sam faktor koji remeti. Ako sam ja bez ikakve moći kao politički prvak određenih pripadnika Hrvatske zajednice u Republici Srbije uzrok nesporazuma i napetosti u hrvatsko-srpskim odnosima, onda su, žali Bože, tih odnosa. Republika Hrvatska ima sa Republikom Srbije daleko veće i teže odnose, kao što je pitanje nestalih, koje je najbolnije, pitanje granice i treća stvar, disproporcije kada su u pitanju status, obim upražnjavanja prava, institucionalni okvir, srpske zajednice u Republici Hrvatskoj i hrvatske zajednice u Republici Srbije. Ja moram koristiti saveznike u vidu medija kada, da ukažem na našu pretragičnu situaciju i položaj. Vi znadete ono stvar iz psihologije. Idete gladni, šetate odjeveni ilicom i kažete ja sam gladan. Nitko vas neće primijetiti. Ako se skinete, budete nagi i počnete vikati ja sam gladan, desetine ljudi će vam prići. Znači ja sam u situaciju zbog određenog odsustva sluha, stalnog praćenja i određene vrste odgovora na naš društveni položaj ukazivati najavno na probleme koji nisu dopustivi. Zamislite vi da nitko mene ne zove kao političkog predstavnika Hrvatske zajednice, predsjednika Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Nakon e-maila koji je stigao 5. ožujka
iz diplomacije na terenu da pita gospodin Žigmanov, je li to ozbiljna prijetnja? Kako vi to doživljate? Da li su vaši članovi uznemireni? Kad ja kažem da nisam kontaktiran, je li mislite da sam prešao granicu neke pristojnog ponašanja ili sam u nemoći reagirao da se situacija počne mijenjati? Ako ne mogu razgovarati sa mnom, neka razgovari sa suradnicima. Ni toga nema. Jasno. Spomenuli ste ovdje zadnji razgovor u kolovozu prošle godine s predsjednikom Vučićem, multilateralni, znači bilo vas je više. Je li ga na bilo koji način u tom razgovoru, formalno ili neformalno, predsjednik Vučić vam dao do znanja ili vam predbacio da će teško razgovarati s vama s obzirom kakav odnos prema njemu ima aktualni hrvatski predsjednik Milanović, koji ga, ajde da se malo kolokvijalno izrazim, ne može vidjeti nacrtanog i to javno izjavljuje, da mu se neće nikakav Vučić prešetavati po Zagrebu s obzirom da je ratnik kabadahija? Nije o tome bilo riječ. Predsjednik Vučić je pohvalio odluku Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini da izađemo na izbore, pozitivno ocijenio naš postignuti rezultat i rekao da ćemo razgovarati o tome na koji način će naći model uključiti predstavnike Hrvatske zajednice u procese donošenja odluka. Hrvatsko-srpski odnosi u kontekstu tih prilika nije bilo riječi, osim što smo rekli da pozitivni pomaci, iskoraci koje je napravila vlada Andreja Plenkovića kada je u pitanju uključivanja predsjednika srpske zajednice u hijerarhiju strukture vlasti, on ne može samostalno i uvijek cijeniti pozitivno, jer nam je predbacio hoćete li vi onda da i mi odemo na neko stratište zajedno s njim, tumačeći negativno Miloševićev odlazak u Knin, a prenebragajući odlazak u Grubore kasnije, da. Razumijete i tako dalje, u smislu da ta vrsta instrumentalnog, pod znacima navoda, držanja predsjednika vlasti, on ne cijeni. Mi smo ukazali da... On ne cijeni. Ne cijeni. Mi smo rekli da su to autonome odluke političkih predsjednika Srba. Dobro, to me čudi, jer ako se ne varam, Vučić je u par navrata izjavio, to ste, mislim, i vi govorili, da on smatra da je došao trenutak da on ode s vama u Kukujevce, je li tako, i da se tamo pokloni žrtvama, ali to se još ne događa. Tako je, to je rekao jednom u Briselu i jednom u Srbiji kada je pitan. Jedno je reći, iskazati želje, a drugo je operativno raditi. Mi smo pokrenuli određenu vrstu inicijative i unutar Hrvatske zajednice, zbog odsustva pozitivnog ambijenta, pozitivnih poruka i činjenja predstavnika vlasti, da se tako nešto dogodi, postoji nespremnost. Jer pazite, to je, kako bih rekao, na simboličkom planu rak rana kada je u pitanju odnos Srbije spram Hrvatske zajednice. Priznanje da je na teritoriju Republike Srbije, države, kako se tamo govori, koja nije bila u ratu, da su se događali zločini, da je ubijeno 25 ljudi, da je protjerano 40, da je netko pred međunarodnim sudom osuđen i da se to onda komemorira i da se pošalju poruku. To je bilo nedopustivo i svim snagama ćemo se truditi da se tako što ne dogodi. Hrvati u Srbiji su lojalni, građani koji imaju sva moguća prava, stvarat ćemo pozitivne politike njihove integracije u srbijansko društvo. Nećemo više dopuštati da lokalne kabadahije straše ljude kada sedmoro djece, roditelje sedmora djece u Beregu, Bačkom Bregu odluče da upiše svoju djecu na hrvatski jezik, da dođu drugi, da se prijeti Thompsonom, da će se tu doći Thompson veličati ustaštvo, da će se NDH veličati. Mi to ne želimo. Mi hoćemo da sve što je dopušteno pozitivnim zakonima, sve što spada u neku vrstu demokratskog standarda, da nama bude jednako dostupno. Vidjeli smo, mi imamo kapacitet, mi smo zajednica koja je dobro kadrovski ekipirana, mi smo zajednica koja može puno toga, ako nam se dopusti. Dobro, ali vraćam se na ono pitanje koje sam vam postavio. Koliko vam gruba retorika iz Zagreba, koja ponekad dolazi iz ustiju, ovdje sam spomenuo predsjednika Republike, koliko je to vaša dobitna karta za Hrvate u Vojvodini? Naravno da nije. Oprostite, samo ću malo proširiti kontekst. Naravno da tu u Zagrebu u nacionalističkim ušima dobro zvuči kad se zaoštrava retorika sa Srbijom. Međutim, evo, ponovno postavljam pitanje koliko vama to ide u prilog. Nama naravno da ne ide u prilog. Mi bi voljeli da unutar javnog prostora, javnog općenja između predstavnika, nositelja vlasti između Republike Srbije i Republike Hrvatske imamo sasve drugačije diskurse koje će imati pozitivne konotacije po nas. Naravno da na to ne možemo utjecati. Bili bismo sretni da se to ne događa putem medija i da mi
u domenu naših mogućnosti budemo oni koji će pridonositi da se to poboljša. Imali ste susreti s predsjednikom Milanovićem prošle godine. Kako ste zadovoljni s tim susretom? On je najavio mogućnost posjeta Vojvodine, ako se ne varam. Mi cijenimo sve institucije Republike Hrvatske, poštivamo sve demokratski izabrane njihove predstavnike. Mi smo osjetili za potrebnim da i predsjednika Republike, koji su kreator vanjske politike, upoznamo neposredno sa našim društvenim položajem, sa stanjem, prilikama u kojem se nalazi Hrvatske zajednice, te iskazali očekivanja što bi voljeli. Iskazao je razumijevanje, iskazao je neku vrstu empatije i iskazao spremnost da posjeti Hrvatsku zajednicu. Kako vama predsjednik Republike može pomoći, s obzirom da sam kaže da nema on velike ovlasti, sukreator jeste vanjske politike, ali kako vam može predsjednik Republike? Da kontinuirano prati naš društveni položaj, da ima istinite informacije, da u bilateralnim komunikacijama i kreiranju vanjske politike ugrađuje i nas, naše probleme, ne kao problem, nego kao rješenje, i da u porukama koje će slati kroz određenu vrstu stvaranja pozitivnog ambijenta u svim strukturama vlasti u Republici Hrvatskoj bude u funkciji rješavanja naših nagomilanih i velikih problema. A prije predsjedničkih izbora igrali ste na krivu kartu, da tako kažem, podržali ste Kolindu Grabar-Kitarović. Je li vam to predsjednik zamjerio? Ne. On razumije da su Hrvati izvan Hrvatske u situacijama da se predizborno opredjeljuju. Mm-hmm. Mi smo imali određenu vrstu benefica, pozitivnih ishoda kada je u pitanju suradnja sa vlašću koju predvodi Andrej Plenković. Sa tim smo i više nego zadovoljni. I to je bila neka vrsta logičnog našega koraka kada je u pitanju predizborno postavljanje. Naravno da smo svjesni svih rizika i ne bi voljeli da neko nas koji smo ostaci ostatak, koji smo beznačajni u bilo kom smislu moći, da nas uračunava da smo mi nešto učinili pogrešno. Pa mi ne možemo učiniti ništa pogrešno, nemamo nikakvu, kako bih rekao, doseg da ono što kao pogrešno učinimo možemo na nešto utjecati. Mislim da je negdje 700-tinjak Hrvata glasalo na tim predsjedničkim izborima, negdje oko 700. Inače, odnosi Hrvatske i Srbije nazadovali su u zadnjih 10 godina, to nije nikakva tajna, a s novinarom Veranom Matićem, čovjekom koji je kao izaslanik srpskog predsjednika prije 5 mjeseci kleknuo na Ovčari, razgovarala je kolegica Maja Sever. Naši nestali su svi naši, dakle nisu ni Srbi ni Hrvati. Mislim, ne smemo ih na taj način tretirati jer će to biti podsticaj politizaciji tog pitanja koje zaista ovdje apsolutno ne sme da ima bilo kakvu vrstu prisustva ako želimo da zaista rešimo problem nestali. Ja zaista mislim da mi moramo stvoriti zajedničke timove za potragu za nestalima. To je apsolutno nemoguće to raditi na način na koji sada imamo. Jednu komisiju tamo, jednu ovamo, pa onda ovi pišu ovima dajte nam ovaj zahtjev. Na posljednjoj sednici pre nekoliko mjeseci, srpska bio je sednica ovdje u Beogradu i opet je bilo to varnice oko prirode rata i što je potpuno nedopustivo za takve sastanke. Ali sa srpske strane, evo, pratio sam jedan primjer. Predati su dokumenta i nalazi o tome da se na jednom mjestu u Hrvatskoj nalazi pokopano 5 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Hrvatske. Od toga su dva lica identifikovana na ovim zajedničkim listama nestalih. Danas sam provjeravao i apsolutno se ništa nije dogodilo na tom planu sa hrvatske strane. Ja mislim da bi jako važno bilo da imamo susret na vrhu između predsjednika Srbije i premijera Plenkovića, mislim na prvom mjestu, mislim na one koji zaista imaju neke određene poluge moći i neka određena vrsta dogovora oko toga na koji način će dve države sarađivati. Ono što je za mene razočaravajuće je činjenica da je unutar Hrvatske počeo jedan veoma ozbiljan proces, kako bih rekao, hajde neću da kažem pomirenja, ali normalizacije odnosa između srpske zajednice i hrvatskog naroda i komemoracije koje su, zajedničke komemoracije koje su krenule prošle godine, za mene su bile ovako jedno veliko ohrabrenje, pacifikacija kada je reč o tom naboju u međusobnim odnosima. I to je proces koji mislim da je zaista nešto što je izuzetna vrednost posljednjih godinu dana u ovom regionu. Mislim da se ono što sporazum i susret sa predsjednicom Kolindom Grabar-Kitarović dogodio je na neki način bio incident. Bio je više želja nego realnost politika. I ja mislim da je to dobro i mislim da su ljudi zreliji nego što su njihove vođe. Mislim da je sve do naših elita. Mislim da naše elite
zastrašujuće političke elite, zastrašujuće, a mislim i intelektualne, ali ne mnogo daleko, taktiziraju na način njihove političke dnevne koristi, a ne na način da doprinesu svojim zajednicama i nekim univerzalnim vrednostima i pomirenju koje je toliko potrebno ovim prostorima i uspostavljanju mostova. Poštovani gledatelji, evo nas ponovno u emisiji Nedjeljom u dva, s obzirom da je ovdje u izjavi posebnog izaslanika predsjednika Srbije Verana Matića spomenut točno određeni primjer suradnje s jedne i druge strane. Obratili smo se Ministarstvu branitelja s pitanjem što je bilo sa tim podacima koji su navodno poslani sa srpske strane i dobili smo ovakav podulji odgovor, ja sam ga malo skratio, ali ne bitno, koji kaže sljedeće. Prilikom bilateralnog sastanka povjerenstva Vlade Republike Hrvatske za osobe nestale u Domovinskom ratu, koji je održan tad i tad, utvrđeno je kako su gotovo sve dostavljene informacije u najvećoj mjeri površne. Odnosno, radi se tek o inicijalnim podacima, te je na temelju istih, bez dodatne provjere pri međunarodnim tijelima i dodatnih saznanja, otežano utvrditi koliko su pouzdani. A sada konkretno, što se tiče Pakraca, na dostavljenu informaciju o grobnici kod Pakraca, 50 metara od šumarske kuće u mjestu Grđevci, Uprava za zatočene i nestale provodila je aktivnosti u potrazi za posmrtnim ostacima zarobljenika, ali 2002. godine, 7. i 8. veljače, kojom prigodom nisu pronađeni posmrtni ostaci osoba nestalih u Domovinskom ratu. Dalje u ovom dopisu koji smo dobili piše da je nadležnim tijelima Republike Srbije Ministarstvo hrvatskih branitelja uputilo veći broj pisanih zahtjeva za dostavom podataka i dokumentacije u svrhu pronalaska nestalih osoba, 17 zahtjeva. Međutim, kažu, Republika Srbija nije odgovorila na zahtjeve za dostavom podataka, nego je odgovorila tek na manji broj administrativno-tehničkih zahtjeva i zaključno, unatoč našim zahtjevima koji su vezani za konkretno vrijeme i mjesto te konkretne osobe, od 2016. godine Republika Srbija nije dostavila niti jedan relevantan podatak koji bi doveo do rasvjetljavanja sudbine nestalih osoba, piše u dopisu Ministarstva branitelja. Blokiranje pristupa Srbije Europskoj uniji, mislite li da će Hrvatska blokirati pristup ulazak Srbije u Europsku uniju konačnim rješavanjem pitanja nestalih osoba? To smo vidjeli i u izjavi predsjednika Republike pre neki dan. Hido Biščević je isto to sad rekao u ovom prilogu. Hrvatska ima na raspolaganju kao članica Europske unije tu vrstu poluge kada je u pitanju odnos prema Republici Srbije. Hoće li iskoristiti ili ne, vidjet će se na koji način će biti riješeno to pitanje. Ne samo unutar bilateralnih hrvatsko-srpskih odnosa, nego funkcioniranje pravne države prije svega u Republici Srbiji. Što vi mislite, na pamet mi pada jedna stvar, da će možda, ako do toga i dođe, da će onda možda službeni Beograd vaš položaj koristiti kao recimo nešto s čim bi se moglo trgovati, odnosno dat ćemo Hrvatima u Narodnoj skupštini Srbije predstavnika zajamčenog, a vi nas nemojte usporavati oko ulaska u Europsku uniju. Možda se čeka sa rješavanjem pitanja ovog o kojem smo razgovarali danas u emisiji, da dođe ono što se kaže do trenutka kada će Hrvatska eventualno blokirati pregovore. Politika podrazumijeva instrumentalnost, a pravne rješenja ne. Mi se zalažemo za pravne rješenja. Sigurno da smo kao činjenica društvena unutar hrvatsko-srpskih odnosa uvijek u mogućnosti da budemo instrumentalno korišteni. Da sa jedne strane narativ dominantan u Republici Srbiji govori Hrvati nemaju nikakvih problema, to je Žigmanov malo strčio, on je pretvrd, on je predesno, on je i tako dalje nezgodan čovjek za suradnju, ali zato Srbi u Hrvatskoj imaju stotine drugih problema, to su neusporedive stvari. A onda kada vi suočite i kažete da niste sudionici procesa donošenja odluka, da nemate pitanje elektorata, da financijska sredstva s kojima raspolažete, samo Republika Srbija na svim razinama vlasti za funkcioniranje manjinskog samoupravnog tijela ima nekoliko puta manje novca, daje nekoliko puta manje novca nego što grad Zagreb daje za funkcioniranje Srpskog narodnog vijeća, da od sredstava financijske koje daje Republika Srbija mogu se uposliti tri osobe u manjinskom samoupravnom tijelu, da isključenost našeg iz političkog života za stranku koju ja vodim
donosi sljedeće činjenice. Za 6 mjeseci smo dobili u protuvrijednosti 300 eura za funkcioniranje stranke, koja za 6 mjeseci ima realne minimalne troškove 8000 eura. Pa kakve su to rješenja? Sad to me zanima. Koliko novaca, vi ste ovdje spomenuli baš jedan primjer, koliko novaca za vaše potrebe dolazi iz Zagreba, a koliko iz Beograda? 5 puta više iz Zagreba nego iz Beograda. Mi smo zbog toga nesretni. Mi bi voljeli da tamo gdje plaćamo porez, da tamo gdje smo lojalni građani, da imamo financijska sredstva koje nam omogućuje da ostvarimo sve svoje političke zahtjeve. Financiranje institucionalnog okvira, integriranost u pojedine segmente vlasti kako bi realizirali određene programe komunalne. Ne možemo biti u situaciji da Aleksandar Vučić nakon našega petogodišnjeg ukazivanja nerješena pitanja Doma kulture ili mosta u Monoštoru, koji je bio problem 15 godina, da on mora sjediti u Beogradu i to rješavati. Mi da smo sudionici vlasti u, recimo, gradu Subotice, mi bi to pokušali unutar sustava razriješiti. Drugim riječima, mi, nažalost, smo u situaciji da živimo od onoga što isprosimo. I da molimo predstavnike vlasti koji u Republici Hrvatskoj imaju razumijevanje, tražimo financijska sredstva da bi mogli artikulirati interese. Nažalost, Republika Srbija ni to ne priznaje kao neku vrstu problema. U prosincu prošle godine dostigao je dopis iz ministarstva koje prevodi gospođa Čomeć da će svim nacionalnim vijećima biti uskraćena sredstva u visini 20%. Svi su pristali jer mnogima upravljaju strukture koje su bliske vlastima. Mađarskoj zajednici to nije potrebno. Ona dobio nekoliko stotina milijuna eura na godišnjoj razini za financiranje svoje infrastrukture i svojih programa. Naravno da smo se Hrvati koji nemaju novce usprotivili. I ponovo smo štrčali, ponovo smo rekli, a samo smo iskazali najelementarniju stvar da se provede zakon. I ne možete u prosincu reći da će vam biti, neće biti uplaćeno 20% manje. Možete kazati zbog krize. Rekli ste ovdje 5 puta Hrvatska više uplaćuje nego Srbija. Koliko je ta ukupna cifra koja vama treba za djelovanje i što se tiče političkog i što se tiče kulturnog i što se tiče drugih oblika aktivnosti koje imate? U ovisnosti što želimo postići. Sada smo dobili po prvi puta u povijesti sredstva za izgradnju kapitalne investicije. Kada vi pogledate što su prostori u kojima mi radimo, predstavničko tijelo tijelo manjinske hrvatske samouprave, pa to je kuća, to je dom, obiteljski dom koji je malo prilagodljeno, prostoren. Mi hoćemo da imamo jedno zastupničko reprezentativno tijelo koje će biti smješten Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata, Hrvatska riječ, da neko dođe, da imamo prostor gdje može biti 60 osoba. I Vlada Republike Hrvatske na čelu s Andrejem Plenkovićem je donijela odluku, kupili smo plac za 80.000 eura, izgrađeni su svi potrebni dokumenti za otprilike istu količinu novca i sada se ulazi u proces izgradnje tog objekta. Zamislite da nijedna institucija koja je osnovala tijelo Republike Srbije po zakonima o manjinama, kao što je Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata, Novinsko izdavačko ustanova Hrvatska riječ i Hrvatsko narodno vijeće, nije dobilo prostor za djelovanje od Republike Srbije. Prostori su kupljeni ili vlastitim sredstvima ili donacijama iz Republike Hrvatske. Iskorake smo napravili kada je u pitanju zajednica u Novom Sadu, to je kuća Bana Jelačića, i zajednica u Beogradu. Dobili su u Beogradu prostor na korištenje besplatno u narednih 20 godina, a u Novom Sadu Vlada Republike Srbije kupila za 600.000 eura prostor i izdvojila 100.000 eura za adaptaciju. Ali sad idemo drugi problem. Na koji način osigurati financijska sredstva da zajednica pripadnika Hrvatske zajednice koja tamo živi može i funkcionirati, artikulirati interes. Kad je u pitanju Subotica, ni jedan prostor koji je, kako bih rekao, u vlasništvu Republike Srbije, Hrvati nemaju pravo korištenja. Takva pitanja, odnosno takve probleme, bili riješio susret na vrhu, s obzirom da zadnji put kad se dogodio susret na vrhu, za koji Veran Matić kaže da je vjerojatno bio preuranjen, odnosno da nije postojala neka podloga za njega u tom trenutku, bili neki budući susret, mislite, recimo Andreja Plenkovića i predsjednika Vučića, bio dobar za početak rješavanja tih problema? Prvi susret Kolinde Grabar-Kitarović i Aleksandra Vučić bio je taj početak. Naše se vrijeme u suvremenoj povijesti mjeri nakon 2018. i poslije. 11. veljače sam bio kod vas, 12. kao dio izaslanstva, gdje je priznato da Hrvati u Srbiji imaju problema. I počeli su se rješavati. Mi želimo da taj proces do kraja bude.
A to znači da budemo priznati u dostojanstvu našeg identiteta, da budemo ravnopravni u svim segmentima društvenog života unutar srbijanskog društva. Dobro, ajde da vas odmah prekinem. S obzirom da smo ovdje vidjeli sa dvije strane, dobro, Veran Matić nije predstavnik vlasti, ali i od predstavnice vlasti i od Verana Matića koji kaže da je u bliskim kontaktima sa predsjednikom Vučićem, da će se taj problem zajamčene zastupljenosti u parlamentu, da postoji dobra volja da će se riješiti. Jeste li vi optimist po tome pitanju ili mislite da su to prazna obećanja? Ne bi se složio sa kolegom Matićem da je zbog toga potrebno mijenjati ustav. Da, to ste rekli. Ok, ali mislite li da postoji dobra volja da se to riješi ili da je to tek tako prigodničarska izjava da bi se smirile strasti? Da je do sada postojala pozitivna dobra volja, bilo bi rješeno. Mm-hmm. Sada je ponovo aktualizirano. Došli smo u paradoksalnu situaciju da smo ušli u žrvanje jednog vrlo složenog i preteškoga predizbornog pozicioniranja izbora koji su imali brojne deficite, gdje su čak iskazali ozbiljne sumnje sve mjerodavna tijela Europske unije i tako dalje, da mi kao nacionalna manjina, ranjena zajednica sa specifičnim položajem, razorena zajednica spram koje država nema izgrađene pozitivne politike, uđemo u neku borbu. Pa sam je podvig da smo smogli snage, stali na crtu, prikupljali potpise, razumijete? Građani Hrvatske ne samo prikupljaju potpise. Pa dalje, znate, kad su bili izbori za Hrvatsko nacionalno vijeće u srijemskim nekim mjestima, ljudi ne žele staviti broj telefona i adresu. Zato što se boje, su po državnim spiskovima 90. godinama, razumijete, bili identificirani. Mi hoćemo da to prestane i da živimo naša prava, našu budućnost u punoj slobodi. To možemo ukoliko se bude izgrađivao pravni sustav Republike Srbije na način da se ono što je potpisano, a minimalno je za sudjelovanje u državama nekonsolidirane demokracije, u procesu donošenja odluka, da ste dio rješenja institucionalnog okvira i da možete kao politički predstavnik onih struktura unutar društva koje ne može samo ostvariti svoju reprezentaciju, da zbog krhkosti i slabosti možete biti dionik kojem ćete rješavati. Želimo vjerovati da će se to i dogoditi. Tim prije, jer mi nismo nikakva ugroza nikome. Mi smo ostaci ostataka. Mi smo u svakoj lokalnoj samoupravi apsolutna manjina. Mi nismo nositelji ekonomske moći. Mi smo isključeni iz svih struktura gdje ima bilo kakvih, kako bih rekao, financijskih, društvenih i tako dalje. Mi hoćemo, razumijete, da, s obzirom na ono što smo prošli, da sve to pokušamo izaranžirati u politikama pamćenja i politikama komemoriranja na pristojan način i da kažemo nas prije svega zanima budućnost. Koliko vam je zahvalno doći u Zagreb u jednu gledanu političku emisiju i sasvim otvoreno govoriti o ovim problemima? To vas pitam iz pozicije osobe koja se sutra mora vratiti u Suboticu. Koja sutra opet mora, kada Aleksandar Vučić to odluči, razgovarati i s Aleksandrom Vučićem. Dakle, koliko možete biti otvoreni u Zagrebu kad govorite o ovim problemima? Mislim da sam bio dosta otvoren i da sam jasno ukazao na sve probleme. Mm-hmm. Nikoga nisam vrijeđao, nikome nisam rekao neku neistinu, nisam stavio neku vrstu epiteta. Mm-hmm. Ja svakome s kim surađujem gledam otvoreno oči, ne uračunam nikakvu negativnu namjeru, ne služim se lažima i ne pokušavam učiniti nešto što nije demokratski legitimno, sukladno formalno-pravnom okviru i ono što nalažu neka vrsta temeljnih humanističkih vrijednosti. Naravno da nije lagodno, naravno da će se ovo mjeriti, naravno da sam ja ponovo morao hodati nag po ulici i vikati gladan sam, da bih nekoga senzibilizirao unutar tromih sustava, da bi u fokus stavio neku vrstu našeg interesa, jer predsjednik Aleksandar Vučić sigurno ima i drugih problema, situacije na Kosovu, odnosi. Da, danas u emisiji nismo uopće razgovarali o tome, imao sam i ta pitanja. Znači ima on i drugih problema, ali mi isto to kazujemo. Mi bi željeli da institucije funkcioniraju. Ne da on ima pozitivan odnos prema nama i kaže možete to uraditi, otvorit ćemo elektorat, sve ćemo uraditi, a onda dođete u Suboticu da vam neko kaže sa skupštinske govornice da je Žigmanov predstavnik naroda koji se hvali, koji se poštiva ne po pozitivnim nekim stvarima, nego zato što mu manjka stida. Sretan povratak u Suboticu. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji. Hvala i vama. Samo da kažem, početak pozitivnih procesa kada je u pitanju rješavanja nekih temeljnih problema u Republici Srbiji počeo je 11. veljače
sa gostovanjem kod vas i 12. kod vas, boravkom kod predsjednice. Vjerujem da će ovo biti novi korak, nova stepenica u poboljšanju položaja Hrvatske zajednice u Republici Srbiji. Hvala vam. Hvala vama na gostovanju. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Sljedeći tjedan gost emisije Nedjeljom u 2 je ravnatelj KBC-a Rijeka Alen Ružić. Vidimo se za tjedan dana. Do tada, doviđenja. We'll be right back.